Danas je Međunarodni dan žena i želim u ime kluba SDP-a svim kolegicama zastupnicama, svim ženama u Republici Hrvatskoj kao i širom svijeta čestitati njihov dan. Ujedinjeni narodi su 1975. godinu proglasili Međunarodnom godinom žena i od te godine ovaj dan se slavi kao Međunarodni dan žena. Na današnji dan prisjećamo se svih nastojanja, svog velikog truda, sve borbe koje su žene uložile za ostvarivanje svojih prava. Prisjećamo se tih prava koja su priznata nakon mukotrpne borbe. Prisjećamo se i stradalih 140 radnica u njujorškoj tvornici 1911. godine koja su se borila za svoja prava. Klub zastupnika SDP-a želi dati svoj doprinos pravima i borbi protiv nasilja nad ženama. I zato ćemo danas uputiti u saborsku proceduru Prijedlog zakona o ratifikaciji Istanbulske konvencije. Dakle, Konvencije Vijeća Europe o sprječavanju i borbi protiv nasilja nad ženama i nasilju u obitelji. I ovo nije poklon ženama jer im ne možete pokloniti ono što ih inherentno kao ljudska bića pripada i po pravdi Boga i po pravdi čovjeka. Ovo je samo naš doprinos da učinimo hrvatsko društvo i Hrvatsku državu boljom. Zakon je jednostavan. Ima nekoliko članaka i veliko obrazloženje. Nakon usvajanja zakona trebat će uskladiti sve propise u Republici Hrvatskoj sa sadržajem odredaba konvencije. Trebat će također osigurati i sredstva u državnom proračunu kako bi se jedan sveobuhvatni mehanizam zaštite ženskih prava i zaštite od nasilja nad ženama i nasilja u obitelji mogao provesti. A mi ovdje u Saboru već smo imali raspravu o stanju na području nasilja nad ženama i saborski zastupnici su dali svoju punu potporu borbi i sprječavanju takvog nasilja. Poštovane kolege zastupnici, ja vas pozivam sve skupa da prihvatite i glasate za ovaj Zakon o ratifikaciji Istanbulske konvencije. Vrijeme je da u ovom slučaju pređemo sa riječi na djela. Jednako tako premijer naše Vlade gospodin Plenković je 25.11.2016. godine dao punu potporu ratifikacije ove konvencije. Isto je učinila jučer i ministrica nadležna za ovu materiju gospođa Nada Murganić. Stoga molim i predsjednika Sabora da čim prije uvrsti ovu točku dnevnog reda na dnevni red Sabora. Jer službeni podaci su alarmantni i traže hitnu akciju. Broj žrtava, žena žrtava od 2013. do 2015. je porastao za 184% žrtava kao posljedica kaznenih djela koje su im učinile bliske osobe. Nažalost i broj ubijenih žena se ne smanjuje kao posljedica kaznenih djela vezanih uz nasilje od njima bliskih osoba. Stoga vas molim sve skupa ovdje da ustanete i da minutom šutnje odamo počast svim ženama koje su žrtve nasilja, ženama koje su ubijene kao posljedica kaznenog djela nasilja njima bliskih osoba. Slava im.